razrješenje ove situacije vezano za Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina? Pa vidimo u tome da HDZ odluči hoće li stati uz Domovinski pokret i politiku koju oni propagiraju ili hoće li stati uz prijedlog koji je dao Klub nacionalnih manjina. Naprosto HDZ mora odlučiti. Mi smo sve imali spremno za glasanje prije 10-ak dana. HDZ je kapitulirao pred Domovinskim pokretom. I naprosto na njima je odluka hoće li nastaviti kapitulirati pred Domovinskim pokretom u onome što je u stvari esencija demokratskog društva. A to je način na koji postupamo prema manjinama. Bi li vam kao predsjedniku kluba najjače oporbene stranke bilo prihvatljivo da Odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina prijeđe u oporbenu kvotu, a da zauzvrat vi prepustite HDZ-u neki drugi odbor koji je trenutačno u kvoti oporbene? Dakle, podjela je napravljena na prijedlog vladajućih i mi smo ju prihvatili. O njoj se nije suglasio samo jedan klub. Nije se suglasio samo jedan klub. Suglasili su se svi klubovi oporbe. I ako smo se oko nečega suglasili, ako smo za nešto glasali, i ako me sjećanje ne vara, bili jednoglasni gotovo oko svega, ako ne oko svih tih prijedloga, za promjenu toga želio bih čuti obrazloženje zašto se to radi, koji je povod tome, zašto odstupamo od 24-godišnje prakse i naravno, odluku ne da nećemo donositi sami mi u SDP-u, nego u razgovoru sa drugim strankama opozicije, ali u ovom trenutku to je potpuno jasno da bi bio pokušaj prebacivanja vrućeg krumpira HDZ-a na druge za problem kojeg je HDZ sam zakuhao i ja im nemam namjeru pomoći oko rješavanja tog problema. Ako Klub nacionalnih manjina predloži bilo kojeg od zastupnika Kluba nacionalnih manjina ili bilo kojeg drugog zastupnika, mi ćemo za to glasati. Znači, jer ako je to predlože Milorada Pupovca, vi ćete glasati. Dakle, potpuno jasno, oko kadrovskih rješenja u Saboru se ne radi drama zato što postoji raspodjela koja počiva na jednoj poslovničkoj odredbi koja kaže da raspodjele u radnim tijelima Hrvatskog sabora prate stranački saziv Hrvatskog sabora. Onako kao što je sastavljen Hrvatski sabor, tako se sastavljaju radna tijela, zbog toga vladajuća većina ima i većinu u svakom radnom tijelu. U nekima je predsjednik iz pozicije, u drugima iz opozicije. Prijedlog kako će se to raspodijeliti nismo napravili niti mi iz SDP-a, niti iz bilo koje druge opozicijske stranke, već ga je napravio HDZ. I sada kada su se našli u problemu, sada bi to pokušali riješiti na način da taj problem prebace drugome, da ga rješava za njih. E ne ide. Kapitulirali ste pred Domovinskim pokretom, stali ste na stranu Domovinskog pokreta na uštrb nacionalnih manjina, vaša je odluka kako ćete to onda riješiti. Onda rečite, razgovarati s njima o mogućem prebacivanju. Dakle, ako takav prijedlog dođe, a u ovom trenutku službeno nije došao, odluku će donijeti sve oporbene stranke zajedno. A s obzirom na sentiment, kakav je među drugim oporbenim strankama, on je na tragu ovoga što sam vam sada rekao, a to je da mi nećemo rješavati probleme koje su drugi zakupali. Ali je li onda rješenje ovog što gospodin Radin kaže, nek Domovinski pokret glasa protiv? Pa naravno da je to rješenje. Jer razumijete, onda ćete na jedan način vidjeti bilo ipak pomoć HDZ-u da riješi problem. Naravno da je to rješenje. Idemo na plenarnu sjednicu i idemo to izglasati. Dakle, što se tiče raspodjele u Hrvatskom saboru, mi glasamo za prijedloge većine iz jednostavnog razloga. To nije izvršna vlast. To je samo element funkcioniranja rada Hrvatskog sabora. Mi zbog protivljenja Domovinskog pokreta i zbog toga što je HDZ kapitulirao pred tim njihovim zahtjevom, nemamo formirano jedno saborsko radno tijelo. I to za divno čudo od svih radnih tijela, kojih ovaj sabor i onako ima previše, ne funkcionira ono koje se odnosi na ljudska prava i prava nacionalnih manjina. Točno ona prava koje u Hrvatskoj iz dana u dan bivaju sve više i više gažene. Ali neposredno vi ćete na taj način riješiti u Hrvatskom saboru HDZ-ov problem sa Domovinskim pokretom? To na koji način će se Domovinski pokret nakon toga postaviti prema HDZ-u nije moj problem, već je problem Domovinskog pokreta i HDZ-a. Mi ćemo nastupiti na onaj način kao što smo radili i do sada. Kada dođe prijedlog ovlaštenog predlagatelja za određeno
za određenu poziciju u Saboru, glasat ćemo za njega. Što vi mislite da sam ja sretan sa nekim drugim kadrovskim rješenjima? Nisam. Što vi mislite da je HDZ sretan sa nekim predsjednicima odbora koji dolaze iz reda oporbe? Nije. Ali se do sada u Hrvatskom saboru za to dizalo ruku. A ja ću vas podsjetiti, pogotovo neke koji su tu malo duže, na primjerice situaciju iz 2016. godine kada HDZ nije htio prihvatiti Ranka Ostojića kao predsjednika odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Nakon jedne relativno kratke, ali vrlo žustre rasprave u javnom prostoru oko toga, morali su se povući jer su shvatili da u zakonu jasno piše ko je predlagatelj i ko, ako je predlagatelj, ima pravo odlučiti ko će tu funkciju obnašati. I to je onoga, ono što smo radili 2016. kada je SDP bio u pitanju, naprosto to isto ponavljamo sada.